Cardano Ada, sa Kardanom krećemo u najnovije kripto vijesti, a onda nastavljamo sa mnogim drugim temama, tako da vas pozivam da ostanete do kraja ovog videa. Zašto Cardano? Zato jer imam jedan jako zanimljiv podatak po cijeni od 0.37, znači prosječna cijena 0.37. Znate li koliko ljudi je investiralo u Cardano po toj cijeni ove dane? 91.970. Da li su to sve novi ulagači? Vjerujem da nisu. Mnogo je ljudi koji su kupovali Cardano po 1 dolar, po 2 dolara, po 2,50, po 1,90 i po 90 centi i sad su dočekali ovu cijenu gdje se on sada nalazi i normalno mnogi ljudi su odlučili sada pojačati ovdje uloge da si smanje onu ulaznu cijenu ako su ga kupovali skuplja, normalno sad kad kupe velike količine po ovoj jeftine cijeni, taj neki, ta neka prosječna cijena puno, puno im je manja. I zato vjerojatno mnogi kupuju kardano. Da li ste vi kupovali kardano? Ne znam, međutim idemo mi dalje na sljedeću temu koja je jako zanimljiva a to je čart koji je podijelio Titan of Crypto kredit za njega. On je primijetio neke jako zanimljive stvari u ova posljednja tri jaka rasta. Kaže ova kućica od ptičice da se ovdje, ovdje i ovdje poklopila lijepo 2014. tamo prema 15. i onda da je ptičica poletila. Onda se opet ista stvar kaže dogodila tri puta smo dotakli ovu donju točku ovako u jednoj ravnoj lijepoj liniji prije bull rana i onda se opet dogodilo što se dogodilo i onda smo opet, kaže, imali ovdje, ovdje i ovdje identičnu situaciju i onda se opet dogodilo i kaže Titanov kripto, koliko vas je primijetilo da su tri kaveza se opet poklopila i da je naša ptičica spremna za jedan novi let. Vrlo zanimljivo sve ovo izgleda, međutim, i prije ovog skoka ako se dogodi, kad se dogodi, naravno uvijek moramo tako razmišljati i razgovarati. Još nije isključeno, na primjer, da on opet se dolje još malo spusti na 16-17 tisuća i onda napravi jedan, jedan veliki uzlet. U svim pravcima se može događati, svašta se može događati i zato uvijek volim ponoviti kad su, kad su kriptovalute u pitanju, pogotovo kad je, kad je Bitcoin u pitanju, uvijek volim ponoviti svakome, nije važno ako vjerujete u Bitcoin, da li on 15.000, 17.000, 19.000, 25.000, jednostavno kupujete po svim cijenama s onim što si možete priuštiti. Međutim, idemo na sljedeću temu. A sljedeća tema kaže da je veliki Ethereum kit kupio za 1.450.000 dolara Shiba Inu. I sad Shiba Inu zajednica slavi kao idemo, ide akcija, sve će eksplodirati sve će otići gore, dolaze kitovi i tako dalje. Međutim, ja ću reći svoje mišljenje kratko, a onda idemo na sljedeće teme, može? Rekli smo 1.450.000, milijun i 450 tisuća je uložio ovaj ovdje kit i Shiba Inu zajednica slavi. Shiba Inu zajednica milioni ljudi, to su ljudi koji su stavili recimo 300 dolara u Shiba Inu i oni vjeruju da će Shiba Inu ići puta 50 i da će oni na ovih puta 50 na puta ko zna koliko riješiti sve svoje životne probleme i ovaj profil ljudi slavi jer kao kitovi su prepoznali Shiba Inu, kitovi idu u ovo. 20%. 20% rasta cijene, samo, samo da se dogodi 20% rasta cijene, ovaj ovdje kit će imati profita 290.000 dolara. 290k. Ovaj ovdje koji slavi ulazak tih kitova, on će biti na koliko? Na 360 dolara. Znači on ima 60 dolara plusa. 60 dolara plusa. I on slavi Ulazak ovakvih ljudi u takve projekte kojima je dosta 20% da jednostavno uzimaju profite. Oni uzimaju profite na 20%, uzimaju par stotina tisuća dolara. Cijena. Cijena koja je išla u tom trenutku malo bila gore. Ovi svi kitovi krenu prodavati, cijena se lagano vrati dolje za, za određen postotak i ovi kitovi idu tražiti novi projekt. A ovaj ovdje, ovaj ovdje koji je Shiba Inu holder, koji je bio 60 dolara u plusu, sad je opet u, na nuli, sad je opet na nuli i pita se što je moglo poći krivo. Mindset, mindset je mogao poći krivo. Znači nemaš ti što slaviti ulazak kitova u projekt. Jednostavno u ovom svijetu ako nisi obrazovan, ako nisi educiran, ako nisi napravio dovoljno tog upucavanja znanja u sebe, kitovi uzimaju jednostavno velike profite, a ti si u tom svijetu onda hrana za kitove. Prije nastavka samo velika najava danas ide kripto istraga za par sati na kanal. Čim objavim ovaj video bacam se na snimanje kripto istrage iskopao sam jedan jako zanimljiv projekt, potencijal strašan, tako da svi vi koji ste članovi kanala, vi koji imate otključan sav sadržaj, već popodne ćete vidjeti kripto istragu, a mi nastavljamo dalje sad sa vijestima. Fear and Greed Index, oznaka Greed, ovo je lijepo vidjeti, vidjet ćemo sad ovaj tjedan, biti će dosta pokazatelja, biti će dosta vijesti o ekonomiji, o podizanju kamatnih stopa, ovo bi moglo ići još dalje prema zelenom, to je neka moja procjena, nije nikakav financijski savjet, nije kripto savjet, naravno, samo neko moje osobno razmišljanje, međutim, lijepo je da je u zelenom jednost ovakve stvari su uvijek okidač prije nekih velikih događanja. Samo nek se zeleni, samo neka se dogodi malo optimizma u cijelom ovom kripto svijetu. Vidjeli smo da bez obzira na ovaj Fear and Greed Index, jučer prekućao sam prenio onaj pojam da nitko živi još uvijek ne gugla pojam kako kupiti kriptovalute, kako kupiti Bitcoin. To je sve dobro. Ovaj Fear and Greed Index još uvijek nije primjenjiv na velike mase, jer velike mase se u ovom trenutku bave s drugim stvarima, a ne kriptovalutama. I to je naravno dobro za sve nas koji sad na vrijeme pronalazimo prave projekte, ulazimo u njih jer kad masa krene investirati, mi ćemo tad prodavati. E, moram se vratiti na 10 sekundi samo na Shiba Inu jer sam zaboravio reći jednu nevjerojatno dobru rečenicu koju sam pročitao. Kaže jedan investitor, ako vaši prijatelji misle da će Shiba Inu ići na 1 dolar, pronađite nove prijatelje. A mi idemo dalje, opet idemo do Elon Muska, primijetio sam jedan jako zanimljiv detalj, jutros. Elon Musk se dugo, dugo nije oglašavao kad su kriptovalute u pitanju, ja sam rekao prije dan, dva, da se opet aktivirala ona priča o McDonald'su, da se opet gura taj neki narativ stare vijesti i sad to prenose apsolutno svi svjetski mediji. Da je Elon Musk rekao, ako McDonald's krene primati Dogecoin kao sredstvo plaćanja, da će on pojesti uh, Big Mac izravno u televizijskom prijenosu. Međutim, danas opet, Kripto tweet nije dugo i sad je u kratkom vremenu povezao njih par. Onda imamo tamo podatak kada je cijela priča eksplodirala prije koji dan da Tesla još uvijek drži Bitcoin. I sada nešto se, kao da mi se nešto kuha, sad ću vam pokazati. Od jutros Šibertoši Nakamoto se našalio malo na račun Chuck Norrisa da je ubio 50 ljudi s granatama. Ovo ono znači Ma, malo za frkancije i Elon Musk ni krivni dužan se nakačio. On se malo ovdje ogrebao o FTX, jako zanimljivo, ničim izazvan, gura temu, gura kripto, gura FTX, gura u temu opet u, u mainstream. I ovo je jako zanimljivo. Da li on to pokušava napraviti neki uh, comeback, da li Elon želi napraviti comeback u, u crypto space malo više raspravljati o kriptu malo više tvitati, malo više komunicirati mnogo toga mu je zabranjeno zbog zakona zbog manipulacije tržištima i tako dalje jedan njegov twit može usmjeriti tržište u drugom pravcu pa ga istražuju pa njuškaju i tako dalje međutim meni izgleda kao da mi ono kao kad uđete u prostoriju i nešto osjetite, nešto, nešto njušite. Mislim da bi ovdje moglo biti svašta još. U web shopu od Tesla vi dalje možete kupiti sa merch i plaćati sa Dogecoinom. Znači ne možete kupiti Tesla automobil, ali merch i dalje možete. Možete milijoni ljudi, milioni kupaca. Šta ja znam koliko njih kupuju uh, i merchove. Koliko njih kad kupi Tesla kaže idem si kupiti majicu, idem si kupi masku za mobitel ili što već imaju. I to se sve može platiti u Dođu. Ja ga osobno ne volim, to već znate ako pratite duže ovaj kanal. Međutim, već smo vidjeli one neke najave, prepiske su procurile u trećem mjesecu prošle godine gdje Elon Musk razmišljao da stavi da se u dođu plaćaju tweetovi, da se plaća repost, da ovo, da ono. Jedan okidač bi se mogao tu dogoditi ako se dogodi, ode to u nebo. Zato je ovakve teme dobro pratiti. Ja nemam dođa i nemam u planu investirati u dođu. Ali ako se dogodi okidač, a pošto smo 100% u kriptu po cijele dane, mi ćemo taj okidač prepoznati. Normalno da ću staviti nešto sitno, namjestiti sell order na 30-40% gore kad se dogodi. Ćao, bao i doviđenje. Idemo dalje, ostajemo na MIM projektima, ali ne, nećemo puno jer je MIM, znači 10-15 sekundi, flok je išao x2. X2 je išao, napravili su veliki burn, zajednica poludila i ode, ode, Floki, odmah X2 u Flokiju, nemam ništa, Floki sam prenosio vijesti joj davno kad su obljepile autobuse po Londonu sa reklamama za Floki. Ako ste vi u Flokiju, čestitam, X2 ste uzeli u 7 dana. A Sam Bankman je očito skrenuo s pameti zato jer je opet tražio od suda da mu sud dozvoli pristup svim računima mjenjačnice FTX i traži od njih doslovno da može primještati kriptovalute da mu oni dozvole jer nemam pojma čovjek je očito poludio da pošalje još nekoj bivšoj 100-200 miliona možda ili nekoj stranci ili da pod, podmiti suca ili nemam pojma što. Uhvatili su ga pomoću jedne aplikacije poznate za slanje poruka, ali kao ne može vas niko pratiti, međutim njega su i tu uhvatili. Obratio se čovjek nedavno odvjetnicima druge strane. Svima u tom procesu on je kontaktirao jednoga po jednoga i pokušavao izgledati stvari, pokušavao dogovoriti nešto. Lik totalno mulja, odvjetnici su mu poludili, ono rekli su mu doslovno, ako se misliš ovako ponašati, mi ti ne možemo pomoći čovječe, samo sam se utapaš. I ljudi ako ste tek ušli u kriptovalute, e onda ovu priču morate čuti, I jako je važno da je čujete, netko je ovdje na Balkanu izgubio 8000 eura. Tako jer se njemu preko društvenih mreža javio netko sa profila Crypto Insider. I on je mislio da on zaista komunicira sa pravim profilom od Crypto Insidera, ušli su u komunikaciju, čovjek mu je poslao 8000 eura računajući da će oni to zajedno ulagati, ostao je bez svega i onda se javio ovome došao je do pravoga cryptoinsidera, onda mu je rekao, alo čovječe, gdje su moji novci? Čovjek nema pojma o čemu se radi. Ista stvar je i ovdje. Mislim da nema kanala na Balkanu koji nema barem desetak lažnih verzija računa po svim živim društvenim mrežama i morate paziti, ako vam se ikad, iko, i gdje obrati na bilo kojoj društvenoj mreži i predstavi se kao kriptoteme, ja vas molim, isti tren, blokirajte tu osobu jer to nisam ja, ja vam se nikad neću obratiti. Imam novi nalog sada na Instagramu, eto, molim vas od srca zapratite, bit će tamo jako puno zanimljivih vijesti, kripto teme, bez duplih slova i tako dalje. U biti sad ću vam baš pokazati na primjeru Titan of Crypto, kakav čovjek ima problem, ovo morate pogledati, koliko ovih profila ljudi kreiraju. Sve jedan se zove titanov kripto i sve jedan ima istu sliku, jel tako? I sad se neko zaleti, ljudi se zalete. Ovi kontaktiraju tisuće i tisuće ljudi i neko se normalno zaleti. Međutim, pogledajte vi njima imena. Kad vi to malo zoomirate. Gledajte. Znači, oni izmijene jedno slovo ili dodaju jedno slovo, ovdje su stavili dva i. I jednostavno ljudi se zakače, misle da zaista komuniciraju s ovim pravim. Dogodi se glupost i jednostavno ode sve u krivom pravcu. Zato uvijek ljudi morate biti oprezni. Kriptoistraga popodne nemojte propustiti.